Na osobitoj krškoj visoravni niske Hercegovine revnuju, vjeruju, jednostavno žive Hrvati katolici. U pomoć se Božju uzdaju i na svoj se trud oslanjaju. Tu se isprepliču jugo i bura s uzvišicama i udolinama, s golemim gromadama kamenja i dračom među njima. Sve djeluju kao krajolik s nekog neobična planeta. Na lelujavima poljima plodne crvenice i pjeskovite biljuge, klasala su nekad žita i zelenjala se duhaništa s ružičastim cvatom. Ovdje rađa vinova loza, uspijevaju smokve, trešnje, višnje, breskve i drugo voće. A miris kadulje, smilja, vrijeska, majčine dušice, gospine trave i mnogoga drugog medonosnog i ljekovita bilja lebdi i dalje nad cijelim krajem. To je Brotnjo. S istoka nas nebo daruje suncem, a Neretva vodom. Pođimo s istoka ususret Brotnju. Idemo s vama. Okrijepimo se pogledom na plodnu dolinu zelene rijeke i pratimo prugu što vodi iz Mostara prema Pločama. Idemo niz Neretvu, od Tepačkog polja, mosta, Biletić polja i Blizanačke obale prema Kručevićima. Dočekuje nas naselje i netom izgrađena filijalna crkva župe Svetog Ivana Krstitelja. Glavnina sela je u polju, tek nekih pola stoljeća. Uz staru Vidonju vodi put vode prema Brotnju, sve do prve njezine postaje, Jeline glave, brda s kojega se cijeli kraj napaja vodom i s kojega se pruža veličanstven vidik. Pogled na kamene vinograde. U tom kamenu, jedinstvenom vinogradu u svijetu, perjanice bročanskih vinorodnih sorti, žilavka i blatina rađaju čudesnu kvalitetu grožđa za vrhunska vina. Uz taj agrarni monument razvija se gospodarska zona Blizanci-Biletići, u kojoj domaća poduzeća marljivo odoljevaju zahtjevima tržišta. Pođimo Blizancima cestom prema Čitlu. Pred nama je crkva Svetog Ivana Krstitelja, župni stan i velika hala Caritasova skladišta. Uz crkveno dvorište, ostaci rimske utvrde gradina još čekaju arheološku obradbu. U pozadini kadra nazire se Krehin gradac. Slijedimo cestu što dodiruje Gradniče i Krehin gradac i ući ćemo u središte Brotnja i općine Čitluk. Tu je gradski stadion, crkva Krista Kralja i groblje Podadvor, gospodarski objekti na barama, gimnazija u izgradnji, vinarija i drugi objekti. Malo podalje zaštićeno je područje, groblje Majinovac i Bedra, nacionalni spomenici Bosne i Hercegovine. Čitluk je upravno, gospodarsko i kulturno središte Brotnja. Tu je kao u žiži očita skrb Brotnjaka da predusretnu zbiljske neizvjesnosti pretvore prijetnju u ohrabrenje, ugrozu u spasenje i protivnost u suradnju. Idemo put Služnja, Musine glavice, spomen groblja i gradine sa zvonikom i malom kapelicom. Na gradini se za Svetoga Iliju slavi sveta misa i okuplja puku znak zahvale svecu što štiti i rade od udara munje. Donjom stranom polja, donjim ograđenicima, malim i velikim, Dragićinom i Hamzićima, stižemo do Čalića i Čerin. Središte je malog ili gornjeg Brotnja, Čerin, centar je župe Svetog Stjepana. Pored crkve nalazi se jedinstveni kameni spomenik poginulima u Prvom i Drugom svjetskom te Domovinskom ratu. Od obilja arheoloških nalaza na tom području spomenimo mali lapidari, žrtvenik boga Silvana i Dijane, reljef slikom konjanika i gole robinje vezane lancima, miljokas, kasnoantički sarkofag s križem te tijesak za mljevenje maslina. Vratimo se gornjom stranom, preko Buljanije, Odaka, Čmarevca, gornjih ograđenika, velikih i malih, do Blatnice, gornje i donje, uživajući u prekrasnoj panorami gdje se stapaju zelenilo i kamen, plavetnilo i sunce. Iz Čitluka prema Tromeđi i Međugorju ide najfrekventnija cesta u Hercegovini. Uz put prema Ljubuškom smještena je gospodarska zona Tromeđa-Međugorje. Na domaćem i inozemnom tržištu poznata su i priznata poduzeća koja uspješno rade na zadovoljstvo vlasnika, menadžera i uposlenika te šire zajednice. Kao i drugdje u Brotnju, bez pogovora se i ovdje prihvaća načelo da Brotnjaku nije dopušteno reći kako se ništa ne da izmijeniti.
Na domak su Međugorje i Bijakovići. Crkva, Križevac, Podbrdo, Majčino selo, Čenakolo. Mjesta razumijevanja, tihog i prešutnog, svih jezika, naroda, rasa, svih blokova, svjetonazora i životnih usmjerenja. Ovdje se ljudi razumiju, prihvaćaju očima i pogledom, migom i kretom ruke, vapajem i uzdahom. Ovdje je na djelu jedinstvo u traganju za utjehom i smislom, u molitvi i klanjanju, u predanoj ljubavi, vjeri i nadi. Ovdje se ukazala Gospa i tu je mjesto u koje hodočaste vjernici i malovjerni. Tu, kažu, i bezbožnici spoznaju vlastitu zabludjelost. Svi se oni uspinju na brdo ukazanja i Križevac s istim osjećajem, da iza njih u kamenoj strmini ostaje sav njihov nemili i tegobni život. Na brdu se oni, vezani s nebom, oslobađaju uskoća, teškoća, nedaća i svakojakih mora. Dolaze na nogama, odlaze na krilima. Na krajnjem jugu Brotnja, s Križevca, vidi se i osjeća cijelo Brotnjo. Pođimo horizontu sjevera, krsti vodama na Dobrom selu. I ovdje su se burkala vremena i neka davno blagoslivljena voda za cijelo Brotnjo u Čatrnji da dotekne svima i za cijelu godinu. Crkva Svetog Ante prostorno je u središtu Župe Ploče, što obuhvaća Dobro selo, Tepčiće, Slipčiće i Vidoviće, sela na sjeveru Brotnja, koja kao i svaki dio Brotnja obiluju arheološkim nalazima i marljivim žiteljima. Plovimo li dalje preko Vidovića, učas smo na paoči koja se diči spomenikom velikom dobročinitelju i čovjeku fra Didaku Muntiću. Sad smo pred novom crkvom Svetog Blaža u Gradničima. Tu je sjedište stare Župe Brotnjo, danas muzej, a nekad crkva, škola, vinski podrum, sve u jednom objektu. Na domak je glavna cesta koja dijeli Brotnju na dva dijela, cesta Mostar-Čitluk. Na sjevernom ulazu iznenađuje gospodarska zona Blizne Gomile s poduzećima koja se razvijaju, dajući poticaj drugima za proizvodnu djelatnost, a malo južnije nova zona poduzeća uz stari boksitni kop Lokvice. Prema jugu od Gradnića i Paoća je Krehin Gradac, iznimno selo složnih žitelja, što žele u svemu biti prvi ili najbolji. I doista u mnogo čemu uspijevaju. Južno je Vionica sa svojim osobitostima, u kojoj se samo zatajno odvijaju mnoge aktivnosti pridonoseći općem dobru. Da je tu najbolje područje za uzgoj vinove loze u Brotnju i Hercegovini, dokazuju vinogradari iz godine u godinu. Uz to, vinogradari i vinari s turističkom zajednicom izgrađuju program Vinske ceste, gradeći novi imidž Brotnje i Hercegovine. Tako će se naposljetku vrhunska vina iz Brotnja zasluženo naći na svjetski prestižnim trpezama. Što je Brotnja? Zar samo Neretva, sunce i smokve? Kameni, drača, grođe i vino? Je li to povijest, skrivena od arheologa i drugih istraživača? Zar to nije divni krajolik što obiluje vjerom i marom, pjesnicima i znanstvenicima, emigrantima i povratnicima, športašima, poduzetnicima, riječju ljudima što tragaju za dobrom i koju dobrotu nalaze i dijele s drugima? Na osobitoj krškoj visoravni niske Hercegovine revnuju, vjeruju, jednostavno žive Hrvati katolici. Upomoć se Božju uzdaju i na svoj se trud oslanjaju. U Brotnju se tako pokušava svijet učiniti boljim.